Marta, a kad će ti više ljudi nas početi postavljati pitanje? Mi stalno tražimo, stalno govorimo daj komentiraj taj video, daj neko pitanje, ništa, oni ništa, ništa cijelo vrijeme. Neka, ja uživam. Ja uživam. Znaš kako je dobro kada te niko ništa uživa. Znači ti ima kažeš daj nešto kao komentirajte i onda uživaš kada te komentira. Ne, ja ti to u biti govorim reda radi, znaš ono, daj ljudi pitajte nešto, ali ono ne, mislim, pitajte, da. Pitajte. Ali trebaju nam komentari, trebaju nam pitanja. Tako daj, da, slobodno. Nešto, malo, nešto smo dobili pa ćemo sad to iskoristiti za ovaj novi video. Ali znaš šta ja govorim mladima na vjeronauku? Kad ja nešto govorim, prva stvar što mi moraju napraviti, iskritizirati sve što sam rekao. I onda znam da li su me moji mladi na vjeronauku razumjeli. I znam da mi to čini s ljubavlju jer me voli, ja volim njih. I onda rastemo. To mi je, evo, dragi smo praši, samo hrabro. Nemojte nas štediti. Može, slažemo se. Znači, stigla su evo neka pitanja. Ajde, evo, Boris, ti si ovako zagrijani, pa tebi dajem prvo. Kaže, kad točno počinje sveta ispovijed? Ono, to ono znak križa ili ono koja... Pa je, mislim, vidiš da je onaj video koji smo radili o ispitu savjesti, o grijesima i tako, ljude je dosta zainteresiralo, mm-hmm. tako da vidim da je onda još sve to ispovjed važno i zato je dobro da nešto kažemo i ovome. Znači, postoje grijesi i danas, ko bi rekao, evo, nakon, ljudi se godine. Čak i ispovjedaju. I griješe, pazi, griješimo svi, svi smo griješnici, ono, kuš, kule. Kad počinje sve te ispovjede, to je zanimljivo. Ljudi, znaš, često i mi mislimo, ja sam mislio isto, da trenutak kada uđemo iz spovedaonicu, to je ono trenutak sve te ispovjede. Pa logično, ušao sam ona baka, izišla, ne ispovjeda se ona, nego ja sad. Tako, ja ulazim i sad sam sve započeo. Ali zanimljivo je da nije to pitanje, znači, tu, samog trenutka ulaska, nego upravo gledajući i onu prispodobu o izgubljenom sinu ili milosrdnom ocu, znači, da. I upravo na temelju toga u stvari najviše pristupamo svetoj ispovjedi, upravo sa tom željom da susretnemo milosrdnog oca, znači gdje je tamo započela sveta ispovjeda? Je li to trenutak kada je on dotrčao ili otac dotrčao k njemu, kada su se susreli, kada je pao na koljena, ili je započeo negdje prije? Započelo je prije. Započelo je u trenutku kada se on obratio, kada je shvatio da je krenuo krivim putem, kada je shvatio da je napustio svoga oca, da je napustio ono sigurno mjesto, ono ljubav, tada je započela njegova sveta ispovjed. Isto to se događa i kod nas. Naša sveta ispovjed započinje u trenutku kada mi poželimo se ispovjediti. Tada već započinje sveta ispovjed. Ovaj trenutak ulaska u samu ispovjedaonicu, trenutak i priznanja naših grijeha i trenutak pokajanja je samo još nešto dodatno. Ali čekaj, sad ću ja tebi postaviti pitanje. Samo da, evo, kad znači, baš hoćeš... Isto su rekli... Samo ti znači, pitaj. Isto su pitali, znači onda, ali koja je razlika između svete ispovjedi i duhovnog razgovora? Jer tu se nekad zna dogoditi malo da se stvari preklope ili tako nešto. Mi onda isto, uvijek naravno ono pitanje ko bude, a kako se dobro ispovjediti? Znači možda da im objasniš malo razliku i da kako bi se čovjek mogao dobro ispovjediti. Znači ono, klasična situacija, često se kaže da je čovjek u potrazi za dobrim ispovjednikom. Što je tehnički, ako vjerujemo crkvi i nauku crkve, totalno kriva perspektiva. Zašto? Zato što svaki svećenik, ama baš svaki, čak evo i Boris ili ja, možete fenomenalno dobro ispovjediti, što znači odriješiti od tvojih grijeha. To je bit ispovjedi. Znači, ja, penitent, dolazim, optužujem se za svoje grijehe, kajući se, moleći milosrđe, svećenik u ime Kristovo mi daje, evo, pečat, milosrđa Božijeg. I to može napraviti svećenik koji možda je pospan, možda ljutit, možda je čovjek u nekom svom svijetu, nebitno, on je to učinio. To je, zamislite, kao da je to neki činovnik u Božijeg milosrđa koji je to učinio. I to je najvažnija stvar u samoj ispovjedi. Druga stvar, ono sve što tu u tome prethodi, cijeli taj jedan možda dijalog, prijateljski, nekakav savjet, neke druge stvari, to može biti u ispovjedi, ali ne nužno. To je sve ono što spada na duhovni razgovor za koji nužno ne trebaš ispovjed. I da, svaki će te svećenik moći jako dobro ispovjediti, odriješiti od grijeha, ali da, nećeš moći sa svakime jednako dobro razgovarati. Različiti smo karaktera, neko voli više jednu stvar, neko voli više drugu, neko je brbljaviji, neko sporiji, neko voli precizno, kratko, jasno, ali čisto da znaš da ne bi imao skrupula. Ako ti nisi nešto sad fenomenalno osjetio u ispovjedi, ne znači da je ispovjed bila loša ili nevaljana. Nego ako si lijepo rekao što se dogodilo. E sad, što je to ta ispovjed, što tu je važno reći? Pa vrlo jednostavno. Važno je reći o kojoj se to teškoj materiji grijeha, o kojoj se to stvari radi, koliko si ti te stvari bio svjestan, koliko si to želio i da li je bilo nekakvih
olakotnih ili otežavajućih okolnosti. Znači, ovo klasičan primjer, kaže se, došao je mali Ivek na ispovjed i rekao da je, evo, ukrao špagu. I sada svećenik njega pita, pa je li on svjestan da je krađa grijeh? Pa da, on je toga svjestan, dobro. I kaže, da li je to bila posebna špaga? Pa kaže, pa nije to bila nešto posebna špaga, ali znate, za tu špagu je bio zavezana krava. Opa, znači ukrao si špagu, a eto, slučajno je za nju bila zavezana krava. Da, a za kravu je bilo zavezano i tele. A za tele je bio zavezana i svinja. I tako, zapravo mali Ivek ukrao cijelu štalu nekome. I to isto važno reći. Znači, nije stvar da on ukrao nekome špagu. Važno je da on toga svjestan i da nije bio prisiljen. Jer ako je bio prisiljen, znači njegove odgovornosti nema. Što kratko jasno znači, evo primjera radi, dolaziš na ispovjed i kažeš, prekjučer u 5 sati posvađao sam se s tom i tom osobom na oko nekih bezveznih stvari. I to se je ponovilo 5-6 puta u životu, u tom periodu od zadnje ispovjedi, žarko se kajem za taj propust. I točka, možeš nakon to objašnjavati, nekakav detalj možda, ali to je onoliko koliko je stvarno dovoljno, stvarno, bez nekakvog pretjerivanja, dovoljno da dobro ispovjediš taj grijeh, da te svećenik od njega može odriješiti. A sve ovo ostalo slobodno možeš uvijek sačuvati za neku drugu stvar, jer važno je da ispovjed treba promptno učiniti, ono, kad sam sagriješio, ne otežavati, ne čekati dugo, a za duhovni razgovor čak i bolje da prođe nekad vremena, da to još bolje sazrije, da bolje razumijem i da polagano mogu porazgovarati s duhovnikom. Ali evo, zato bi te ja pitao tebe, Borise, šta misliš, koliko često, to ono, znam, ono, znam, čuo sam ono, i kaže crkva, ono, jednom godišnje, Uskrs, ili ajde Božić, ili to dovoljno za ispovjed? Mislim, sad će ono biti, je li to dovoljno? Nije, no, nije, vidi čuda, nije. Ne, puno važnija stvar od koliko je koliko redovito. To ja znam tako na taj način. Znači, ja mislim da je jako je ono stav prema tome. Tako, ja mislim da je jako važno, znači ukoliko ja sebi, mislim i Marija i Gospod nas je pozvao nekako na jednu mjesečnu ispovjed, ja smatram da je to minimum. Jednu, ako mjesečna ispovjed je odlična stvar za duhovni život, iako može biti i češće, možda može nekad i proći malo više od mjesec dana, ali ne bi trebalo previše odužiti u tom smislu. Znači, jedna mjesečna ispovjed mislim da je dobra. Zaboravim grijehe i onda... Da, i onda je ostane, jednostavno teško ih se nekada i prisjetiti, tako. Iako može biti češće ispovjed, opet ni tu ne treba pretjerivati pa sad svaka dva dana, ni tu isto, to onda često postane i bježanje od grijeha. E sada, koliko često? Znači, tu treba vidjeti po svojoj duši. Znači, kažem, najmanje mjesec dana, a unutar svega toga ostalog tih mjesec dana vidjeti kako moja duša reagira. Znači, ako vidim da mi je potrebno možda češće pa svaka dva tjedna staviti, onda stavim svaka dva tjedna. Ali držati se znači onda toga. Ako doneseš odluku da ćeš se ispovjedati svaka dva tjedna, onda se ispovjedaj svaka dva tjedna. Ako ćeš se ispovjedati mjesečno, onda se drži toga da se ispovjedaš mjesečno. To može biti na prvi petak, može biti neki dan koji si ti uzeo 15. u mjesecu, tako, izaberi sam, ali onda se toga drži. Mislim da je to najvažnije. Znači, ne pitanje samo koliko često, onako, znači, sad ću ja to nabrajati, znači koliko ću često, ne. Nego, ako nešto uzmem, toga se onda i držati. Mislim da sam o tome već i govorio, da je u duhovnom životu jako važna konstantnost, redovitost, tako je, znači tako držati je. S tim se slažem. Onu odluku koju si donio, izvrši je, drži je, čvrsto je drži. Ako si pao, nema veze, ustani i kreni dalje. To je najvažnije, znači najvažnija stvar. S tim se slažem i s tim najviše se skliznem i padam. Je, evo, nažalost, mislim, svi to imamo, znači svi imamo problema sa ispovjedi. Borbe su, ali trebaš nastaviti boriti se. Tako da, evo, hvala vam na ovim pitanjima. I evo, za kraj samo još jedna stvar. Molite za dobre ispovjednike. Molite za dobre ispovjednike, za nas koji to činimo, i molite za dobru ispovjed. Jer na kraju krajeva najbitnija stvar je da u njoj doživiš Isusa. Tako je, doživi Isusa, dođi pod smoku. A pod smokvom trudit ćemo se evo i dalje možda vam dati neke savjete, ali vi nam dajte i pitanja, vi nam recite što vam je potrebno, što vas muči, to nam je jako važno, na taj način ćemo vam moći još bolje pomoći i još više pomoći. Pa neka vas Gospodin blagoslovi i samo hrabro dalje, ustrajite. Svako dobro. Čekaj! Bog vas ljubi. Njega istina.